Humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač osnovana je 16. lipnja 2012. godine u Zagrebu s ciljem pružanja pomoći osobama sa zdravstvenim poteškoćama i njihovim obiteljima koje dolaze u Zagreb na liječenje. Pomoći tijekom liječenja daleko od doma naša je misija. Kroz smještaj i ostale oblike podrške nastojimo stvoriti podržavajuću i poticajnu okolinu za bolesnike kako bi oni rasterećeni od financijskih, psiholoških i socijalnih poteškoća mogli pristupiti liječenju i oporavku. Dajemo podršku kako bi obitelj ostala na okupu tijekom liječenja u drugom gradu, jer je blizina članova obitelji ili drugih bliskih osoba najpotrebnija u trenucima suočavanja s teškom dijagnozom i tijekom borbe za ozdravljenje. Udruga ponosno nosi ime poniznog hercegovačkog Franjevca kao simbola dobrote, humanosti i ljubavi prema bratu čovjeku i nastavlja njegovo djelo pružajući utočište za sve one koji su u potrebi. Humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač želi nastaviti ono što je pokojnom Fra Mladenu bilo toliko na srcu. Pomoći onima koji su potrebni. Fra Mladen je to uvijek činio čestito, pošteno, činio od svega svoga srca. To su uvijek očutjeli oni kojima je pomagao. Od osnutka 2012. godine humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač organizira sveobuhvatnu skrb za oboljele osobe i članove njihovih obitelji u pratnji, što podrazumijeva osiguravanje smještaja, prehrane i higijenskih potrepština, potporu pri snalaženju u novoj sredini, pomoć oko rješavanja administrativnih prepreka, savjetovanje i psihosocijalnu podršku, duhovnu pomoć i ostalu potporu koja pozitivno utječe na tijek liječenja i pomaže u otklanjanju negativnih psihosocijalnih posljedica. Korisnici pomoći su teško oboljele ili unesrećene osobe iz drugih krajeva Hrvatske, Bosne i Hercegovine ili drugih zemalja svijeta koji su primorane liječiti se daleko od vlastitog doma. Udruga pomaže svakom čovjeku tijekom aktivnog liječenja bez obzira na spol, dob, vrstu bolesti, socijalni status, nacionalnost i vjeroispovijest, dok je pomoć koju udruga pruža za sve korisnike u potpunosti besplatna. Uz program podrške tijekom liječenja u Zagrebu, koja je naša temeljna misija, provodimo i projekte kroz koje na razne načine pomažemo osobama s invaliditetom, djeci s teškoćama u razvoju, starijim osobama, beskućnicima, siromašnim osobama i osobama u riziku od siromaštva, hrvatskim braniteljima i članovima njihovih obitelji, te članovima obitelji smrtno stradalih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Volonteri su najveća snaga humanitarne udruge Fra Mladen Hrkač. Ako i ti želiš aktivno doprinositi našem djelovanju, volontiraj i pomozimo zajedno. Više od 1000 osoba iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i ostatka svijeta nazivaju se volonterima humanitarne udruge Fra Mladen Hrkač. To su ljudi koji vjeruju u dobro, spremni su staviti druge na prvo mjesto i darivati svoje vrijeme, vještine i znanja ne očekujući ništa za uzvrat. Oni su najvjerniji promicatelji udruge i potreba korisnika koji se nalaze u teškim životnim okolnostima. Veliki broj volontera i umreženost sa drugim organizacijama civilnog društva potaknuo nas je da osnujemo lokalni volonterski centar Pomozimo zajedno, u sklopu kojega se provodi umrežavanje volontera i organizatora volontiranja, te se provode inkluzivni i inovativni volonterski programi. Priključi nam se kroz program doniranja Pomozimo zajedno. Osobama koje prolaze kroz teške životne trenutke možeš pomoći otklanjajući veliku brigu oko organizacije i financiranja života daleko od doma. Donacije su usmjerene na pokrivanje troškova osiguravanja doma i potrepština za oboljele osobe i članove njihovih obitelji kojima pomažemo. Zahvaljujući dosadašnjim donacijama, svaki smještajni kapacitet moderno je uređen kako bi boravak korisnicima bio što ugodniji te opskrbljen prehrambenim namirnicama, higijenskim i kućanskim potrepštinama, kućanskim aparatima i ostalom opremom. Humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač transparentno i efikasno upravlja financiranjem aktivnosti udruge te cjelokupnu psihosocijalnu podršku i stručne djelatnike financira putem natječaja i projekata na nacionalnoj i razini Europske unije, tako da je 100% donacija usmjereno na korisnike. Tvoja donacija nekome osigurava topao dom u trenutku dolaska u novi grad radi vlastitog liječenja ili liječenja djeteta, supruga, roditelja,
drugog člana obitelji ili prijatelja. Ako želite dugoročno biti uključeni u naš rad kao donator, ovaj program doniranja je za vas. Zaključite trajni nalog i započnite mjesečne donacije. Postani dio naše obitelji kontinuirano podržavajući oboljele i članove njihovih obitelji u najtežim trenucima njihovih života. Mali novčani iznos koji ćete mjesečno odvojiti, a nećete niti primijetiti, dovoljan je da biste nekome olakšali teške trenutke koje prolazi daleko od svog doma, udaljen od prijatelja i poznate svakodnevice. Kako bi još više pomogli, potaknite svoje prijatelje da se priključe mjesečnom doniranju koje je omogućilo da u posljednjih 12 godina pružimo pomoć za više od 10.000 korisnika koji su se našli u najtežim životnim situacijama. Samo nada ostaje.